Sa nama je ovaj večeras u Kosovskoj Mitrovici ovdje na barikadi i gospodin Pavel Černev, koji je došao da podrži braću Srbe u vezi referenduma na Kosovu i Metohiji, koji je došao sa našim dragim bratom iz Kruševca, Bratom Živkovićem, ima i brat iz Grčke, gdje je trenutno kontrarevolucija protiv Evropske unije. Mi podržavamo braću Grčkoj. I ništa, sada će gospodin Pavel da kaže svoje mišljenje o referendumu. Podržавам населението на тези общини, които днеска и утре ще гласуват на референдума, за да кажат ясно не на Европейския съюз и на бюрократите в Брюксел. За да стане ясно, че Брюксел не може да решава съдбите на народите. Нито в Европа, нито тук на Балканите. Партия за хората от народа е на 100% с хората от Косовска Митровица и другите три общини и може да разчитате на нас за всичко. Аз вече бях тука, скъсах знамето на така наречената държава Косово и от тук нататъка наша активна позиция срещу диктата на Брюксел ще бъде тук, на барикадата в Косовска Митровица. So we are here for brother Serbs. We support them. We want to Kosovo to be at Serbia. We want justice, of course, and the stop the European Union to fix new nations. That's all for me. Oh, thank you. Okay. Thank you. Okay. Kao i do sada, Četnički pokret je tu da podrži svaku akciju u dogovoru sa braćom na severu Kosova i Metohije i uopšte na celom prostoru Kosova i Metohije. Naša velika akcija polako urađa plodom, pokušavamo da proširimo i evo širimo to pravoslavno bratstvo koje će da pomogne u osobnim trenucima. Da kažem da se u Bugarskoj već spremno 40 dobrovoljaca da dođe u bilo kakvoj kriznoj situaciji, a i da dođu možda za mesec dana ovde da pomognu malo u nekoj smeni. To će biti isto i u Grčkoj uskoro. Nama je veoma bitno da ovde narod jasno kaže da je protiv ove lažne države, jer onda svi znamo da smo na pravom putu i sav naš trud i sva naša pomoć nije uzalud.